Prelijepi prizori grada Dubrovnika. Na prvi pogled izgleda sve savršeno. A onda... Nije tajna da je život u gradu Dubrovniku posljednjih nekoliko godina postao nepodnošljiv, te iz godine u godinu sve teži i teži. Prilagođavamo se potrebama turista dok potrebe građana stavljamo sa strane, a tomu su i najbolji pokazatelji loši uvjeti za život i u povijesnoj jezgri, ali i na istočnom ulazu u grad Pločama. Stanovnici Ploča sami sebe su nazvali građanima drugog reda, jer kako kažu, tako se i osjećaju. Problemi prvenstveno muče stanovnike ulice Ustabor i ulice Petra Krešimira IV, ali i sve ostale stanovnike Ploča. Od nemogućnosti parkiranja osobnog vozila pri odlasku kod pedijatra do manjka parkirališnih mjesta, pa sve do katastrofalnog stanja igrališta poviše Dubrovačke gimnazije, koji je u zapuštenom stanju već dugi niz godina, a nitko ništa ne poduzima. Ni park koji se nalazi u ulici Ustabor nije u baš najboljem stanju. Raznoraznog smeća na sve strane, madraca za spavanje i ostalih stvari kojima u parku nije mjesto. Redom ili onako nasumično. Pa ima ih puno, prvenstveno je parking kojega smo u ulici koja je recimo put od Bosanke Hvalske, izgubili smo ga. Nakon toliko godina što stanari samo tamo parkirali. Onda igralište, onda iskrcavanje gostiju, autobusne stanice, a da ne govorim, ajmo reći, ruglo od prostora gdje su kaići. On se treba definitivno srediti, riješiti. Mislim, to su samo nekako vrh sante. Ima masu problema jer u zadnjih, ajmo reći, nekih 5-6 godina kvaliteta života na Pločama se užasno srozila. Sa nekih, nemam pojma, recimo prije smo žili kao na periferiji na Ploča. Eto ja prvo, doslovno i mir i tišina. Sad nema mira ni po danu ni po noći, a da ne govorimo, znači obitelji s djecom nemaju gdje stati, nemaju gdje djecu iskrcati. Imamo pedijatricu tu, nemamo gdje parkirati za poći u pedijatrice. Masu problema. Imate i park preko puta, kakvom je on stanju? Derutno. Ne znam, park je tamo, jedan jedini je to dječji park na Pločama, ne održava se. Sprave tamo stoje, tamo evo po samom parku se uopće vidi, tamo nema djece, tamo nekad svrati neko s djecom jer je park u jako loše stanju. A da ne spominjemo ljude koji ga koriste kao WC. Mislim, to je stvarno jedna ogromna katastrofa. Da, moja je nesreća ili sreća što sam stanovnik ulice Ustabor. Problemi su užasni, već jedno desetljeće, ali sad je došlo do jedne kulminacije gdje ljudi jednostavno pakiraju svoje kufere i idu ća. Jer nemamo parkinga, plaćamo uredno karte sanitatu koji nisu pokrivene parking mjestom, znači naplaćuje nam se nešto što koristiti ne možemo. 1000 kuna goriva najmanje potrošim mjesečno, ljeti više, zbog toga što kružim po 10 puta oko Viktorije, nemam gdje pokupiti svoju djecu jer me dole izbacuju, nemam igrališta na kojem će se moja djeca igrati jer ne znam kome se ovo igralište čuva, park je u stanju kakvom ste vidjeli, užasno. Sve skupa nepodnošljivo. Iskrcajna zona je dole, autobusi su dole,
i javni prijevoz i privatni autobusi, taksisti su dole, a gdje smo mi u toj priči? Na ovako lijepom igralištu, uređenom igralištu, najbitnije je da ne ulazite sa psima i sa alkoholom. Pa na igralištu gimnazije imali smo jednu donaciju grada Dubrovnika prema gimnaziji koja je bila naravno dobrodošla i mislim da je još trebalo nešto završiti oko samog terena. Mi kao županija smo od ravnateljice dobili jedan prijedlog da se tamo poboljša ta situacija, da se stavi rasvjeta i mi smo tu inicijativu prihvatili i izrazili smo spremnost da se tamo rasvjeti taj prostor i da se stave i kamere, nadzorne kamere i mi imamo za to dakle, sredstva i to je moguće realizirati i u dogovoru sa gimnazijom ćemo to i izvršiti. Mogla bi pričati 3 dana vjerojatno o tome, ali ono što bi se najprije izdvojio je dakle, kroničan problem sa parkingom. Dakle, pogotovo roditelji s djecom. Mi vam u prosjeku svaki dan po 45 minuta i sat vremena kružimo okolo Ploča i jednostavno parkinga nema. Toliko je auta, puno je dozvola izdano za parkiranje, bez pokrića po mom mišljenju jer nema se gdje parkirati. Dalje, situacija sa dakle, tu parkingom za odlazak kod pedijatrice, mislim, situacija je blagorečeno očajna. Dakle, osigurat će se 2 parking mjesta, a ja sam razgovarao s predstavnicom udruge Mama iz Dubrovnika, gospođom Dita Lipanović, kako bi osigurali 2 mjesta koja bi bila ukrcajna, iskrcajna za ostaviti dijete, odvesti dijete, za nešto na brzinu odraditi. To ćemo napraviti na Pločama, međutim opet je tu sve ovisi o savjesti vozača i onih koji će koristiti tu uslugu. Dakle, konstantno se događa ista situacija, dakle da se na dnevnoj bazi mnogobrojni autobusi zaustavljaju, dakle u neposrednoj blizini ulaza, dakle na vrata od Ploča. I dakle to svi toleriraju. Apsolutno nitko nema nikakav negativan komentar na to. Dakle da vi na licu mjesta možete vidjeti da se neko buni ili da to nekome ne odgovara. Dakle mi smo 100 puta u situaciji gdje moramo čekati po 10-15 minuta dakle u koloni dok se razni Kinezi, Japanci i naši gosti iskrcaju. Sve bi to bilo i podnošljivo da kada vi kao roditelj ste prisiljeni jer nemate gdje stati dakle na dnu ulice od pedijatrice, dakle pored kafića Laure, dakle na tom tu potezu, vi se zaustavite jer vi morate negdje izaći iz tog auta, onda od siline taksista, drugih dakle prijevoznika, to maltene vas ne kamenuju dole na dnu ulice, dovikuju raznorazne uvrede, dakle pogotovo kad vidu na primjer ženu za volanom, hajde ti, makni se otu, ko ti je rekao da tu možeš stati, pa naravno da ne mogu stati, ali zašto sam ja kao roditelj, kao građanin ovoga grada, dakle u nekoj lošijoj poziciji od nekih ogromnih autobusa koji dovoze goste i za koje sigurno postoji neko adekvatnije rješenje, dakle gdje bi oni mogli se zaustaviti, dakle iskrcati goste. Mislim, ja sam zato da idemo naprijed, da posao ide, mi svi živimo od turista, ali gdje je granica? Gdje je granica? Dakle, negdje mora postojati granica. Kakva je kvaliteta života nas ljudi ovdje ako je cijeli Dubrovnik, ajmo reći, prodan? Prodan je, dakle, ovemu ili onemu iz ovih ili onih razloga. Mali čovjek je totalno izgubio, dakle, bilo kakav smisao, dakle, tu i pravo glasa, pravo riječi. Dakle, da mene kao građanina ovog roda,
Dakle, moje dijete, dakle, mislim kakav je način uopće derati se na majku koja drži dijete bolesno u rukama, moje dijete u ogromnoj temperaturi, ja moram doći do pedijatrice. Dakle, zaista se treba raditi na tome i prije svega da se omogući jedno parkirno mjesto, dakle, za potrebe roditelja koji idu kod pedijatra i nebrojeno puta sam vidjela da roditelji u nedostatku mjesta parkiraju s gornje strane puta, dakle, ima točno jedno malo mjesto gdje se mogu roditelji uvući. Dakle, tu vam dnevno pauk odnese, ja ne znam stvarno koliko puta auto, dakle to im je kao pik zona gdje će oni doći i kupiti aute, dakle neko u nevolji, zato što mora, dakle tu se zaustavi i oni jednostavno, znaju to, iskorištavaju tu situaciju, jednostavno naplaćuju kazne na taj način. Dakle, neće se naplatiti kazna autobusu koji tu, dakle, napravi prometni čep gdje 15 minuta ljudi čekaju. Dakle, vi imate dijete u autu koje vrišti, gladno je, žedno je, pospano je. Vi ste prisiljeni, dakle, strpljivo čekati tu, dakle, vi kad u nužnosti situacije parkirate negdje gdje, ajmo reći, nije propisno, dakle, na to niko neće zažmiriti, nego će prvome vama, malom čovjeku, doći se naplatiti kazna. Mislim da to je jedan veliki problem ovoga grada, gdje se mali čovjek je totalno pao u neki negativan, dakle, položaj, dok se neki ljudi, dakle, koji su jako gladni novaca, toleriraju. Dakle, njima niko ništa ne govori. I mislim da se oni koji su na vlasti, koji su nadležni za ovu situaciju, da moraju malo razmisliti i o potrebama ljudi koji tu žive. Pa mi na potezu ovih Ploča, tu mi nemamo ni jednu zelenu zonu. Vi nemate gdje odvesti dijete, dakle, i park koji je u Starom gradu, mislim, on je u pola godine smrdi po kanalizaciji, dakle, i ističe kanalizacija, tu se ne može uopće ući. Da ne spominjem da je taj pas uglavnom i, dakle, zahod, dakle, od ljudi i za pse, mislim, što je grozno. Pogotovo dok je moje dijete bilo neki puzač, mislim, vi ga ne možete spustiti na tlo da se poigra. Dakle, mi, roditelji koji živimo tu na ovom, dakle, prostoru, mi nemamo gdje s našom djecom. Mi možemo dijete odvesti na stradu da skače dok ne počne, dakle, to sezona, dok se ne zahukto. Dakle, vi ne možete, razumijete, pustiti dijete gdje je ogromna masa ljudi. Evo, meni se svekrvi, na primjer, dogodilo da na trenutak je skrenula pogled, dijete se izgubilo u gužvi. Dakle, žena je skoro umrla od straha. Mislim, dakle, na stradu ne možete prevelike gužve, možete samo tokom zimskih dana i tokom tih zimskih dana mi grad, eto, donekle imamo za sebe. Ostatak ovog vremena, to je blago rečeno katastrofa. Stanovnici Ploča su se odlučili boriti za svoja prava i za što lagodniji život koji iz godine u godinu zbog masovnog turizma i nepoštivanja građana sve teži i teži. Od dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića tražili su sastanak na kojem bi se pokušali riješiti problemi parkinga i problemi kratkih zaustavljanja na Pločama. Nakon prvog sastanka uslijedio i drugi, a kako kažu, sigurno će biti i trećeg sastanka, no ipak ovo su uspjeli dogovoriti. Pa evo, mi smo kao građani došli do otprilike nekih prijedloga, našli smo neke zajednička rješenja smo našli vezano za ulicu Petra Krešimira. Ostalo je samo sporno da se dogovorimo za ovaj naredni put kad se nađemo sa gradonačelnikom da definiramo kako ćemo riješiti prostore ocrtane ispred garaža i poslovnih prostora. Problem koji ih je najviše mučio je nemogućnost parkiranja automobila ispred vlastite garaže. Naime, kad bi to učinili, pauk bi u rekordnom roku odvezao njihovo osobno vozilo ili bi im komunalni redar napisao kaznu. Tako je, sa oznakom H57 tu se u stvari ne smije se ni zaustavljati, nego to je samo u stvari prostor za izaći iz garaže na ulicu, ali nema pravo zaustavljanja, prema tome komunalni redar mu može napisati kaznu. Definicija oko toga je došlo najviše do nesuglasica, tako da sada u stvari grad će uzeti, kao što je rečeno, neke primjere iz drugih gradova, na primjer Zagreb, Gornji grad, kako je riješen, pa ćemo probati preslikati to na ulicu Petra Krešimira i ako to bude, ako se građani slože s time, onda su našli zajedničko rješenje.
Pa sve je u biti pitanje parkinga u gradu. Počela je sezona, ali pričali smo još vezano ne samo za ulicu Petra Krešimira, nego smo i za Frana Supila. Između ostalog, jedan od odličnih prijedloga je taj da se zona ta oko grada, osim par izuzetaka kao što su, ja mislim, Tabor i gore kraj Tabaska, onaj sa rampom, isto parking, da se ovo stavi u zonu ko što je zona na Gracu, dakle sa kartama građana, da u stvari samo dubrovačke table tu mogu parkirati, odnosno građani koji plaćaju abonament kao godišnju kartu ili mjesečnu kartu od 60 kuna. Tako bi se na neki način u vrijeme sezone rasteretio grad od parkiranja turista, a naši građani bi mogli parkirati okolo grada, tako da je to i to je jedno. A drugo isto rješenje koje mi se jako svidjelo je to da se, to su već na Pilama napravili, znači dvije zaustavne trake za, dva mjesta zaustavna za građane, po 10 minuta, 12 minuta zaustavljanje, recimo da nešto izbaciti, uzeti, iskrcati djecu i tako dalje. Tako isto su planirali staviti na Pločama, znači onaj dio ispred Laure, kad ide autobuska stanica, pa ono što su napravili kao produžetak autobusne stanice, tu bi trebalo staviti ta dva mjesta, jer evo ja osobno isto dijete tamo iskrcavam, pa čisto da ima 10-12 minuta, da to ne radim na nekom neprimjerenom mjestu, odnosno neprikladnom. Kad mislite otprilike da bi to moglo sve krenuti s time? Pa moja procjena je ovako, ako se uspijemo kao građani na ovom sastanku dogovoriti, mislim da bi to onda, znači, kroz ovaj tjedan, da bi sljedeći tjedan krenuli u realizaciju tog nekog rješenja. Naglašavam, to je samo zakrpa, nije trajno rješenje, ali sada se izgura ova sezona, pa onda iza toga, naravno, trebamo razmišljati o tome o gradnji više parking mjesta, garaža, kako bi se rasteretio promet. I da nalazimo isto također neka rješenja kao što je ovo, ta zona za građane Dubrovnika, kako biti turiste koji dolaze s autima negdje izmisliti, staviti u neku garažu, tako da oni imaju neki prevoz do grada, da u stvari se ne parkiraju okolo grada i ne stvaraju dodatnu gužvu. Ja. Stanovnici su se žalili zbog nemogućnosti izlaska iz ulice u Stabor, na Ploče zbog postavljanja arli i parkiranih motora. Upravo ideja postavljanja arli je bila od predsjednika Dustre Željka Raguža. Pa namjera je sasvim dobra, s obzirom da je tu prije bilo veliki broj vozila koji su se parkirali, a nisu zato imali nikakvu dozvolu i zaista je smetalo ljudima na samom pješačkom prijelazu. Situacija je sada da imamo veliki broj motora koji tu stoji i sve na prometnom redarstvu koji treba takve stvari kažnjavati i onda će pješaci moći nesmetano prolaziti. Zbog prometnog nereda i na Pilama, ali i na Pločama, nedavno smo priupitali gradonačelnika Mata Frankovića kako se misli urediti sav taj kaos. Pa bit će prometni redari sada cijelo vrijeme na Pločama i djelatnik sanitat isto tako na Pilama. Mi redovno pišemo enorman broj kazni, kažnjavamo sve one koji krše pravila kako bi u biti u konačnici uveli reda. Red se ne može uvesti, jasno je, preko noći. Tom istom prilikom gradonačelnika smo priupitali s kojeg razloga se stajalište za autobuse proteže sve od Dubrovačke gimnazije pa do pješačkog prijelaza kraj bivše Laure. Dakle, kako bi rasteretili zonu Pile, prebacili smo značajan broj autobusa u zonu Ploče i na taj način evo da smanjimo ulazak i na Pile i na vratima od Pila i zbog toga smo stavili velik broj autobusnih stajališta. Krenulo se s promjenama, samo da ne ostane na prometu, jer puno je toga što bi se moglo promijeniti na Pločama. Od parka u Stabor, za koji je vidljiv tek mali korak, do igrališta poviše gimnazije, koje godinama stoji u lošem stanju. Problemi s parkingom su i najveći, pa se s time i krenulo. Dubrovniče, ne zaboravi na svoje građane, na one koji te štuju i vole, koji žive za tebe,
jer ako njih nestane, nestat će i duša grada Dubrovnika.